zamolila bi sada našeg predsjednika, gospodina profesora doktora Josipa Bratulića, velikog ljubitelja i zaštitnika glagoljice, da ovdje svečano pred svima vama preda jedan poklon našoj srednjoj školi. Neću otkriti o čemu se radi. Je li ravnatelj tu? Ne znam je li ravnatelj tu. Poštovane gospođe, poštovana gospodo, dragi prijatelji Matice Hrvatske. Matica Hrvatska je prvenstveno poznata kao nakladničko izdavačko poduzeće, to jest ona tiska knjige, ne izdaje nikoga. A kad se kaže izdati knjigu, to ne znači izdati prijatelja, nego samo nakladati, što bi česti rekli, to jest puno knjiga poslati u svijet. Ovdje je jedna knjiga, to je pretisak knjige koja je napisana 1501. godine. Judita Marka Marulića. Ovdje sam čuo da ima puno dalmatinaca koji su došli iz Imotskoga, iz Zadra, iz svih drugih krajeva, a to samo znači da je ovaj kraj doista pogodan za ono što se zove jedinstvo hrvatskoga naroda i prepoznavanje svih hrvatskih odlika u ovome slatinskome kraju. Kad imam u rukama ovu knjigu, sjećam se da sam kao gimnazijalac u Pazinu, a ovdje je tada jedan đak iz Slatine bio u Pazinu u biskupskom sjemeništu, ne znam gdje je sada, da sam u prvom razredu gimnazije 1950. kupio ovakvu knjigu i mučio sam se čitati stare hrvatske riječi, stari hrvatski jezik. I sada bih vas samo upozorio na jednu stvar. Sve u kulturi jednoga naroda ima prolaznu vrijednost. Materijalna kultura je vrlo važna, etnografska kultura je veoma važna, ali ona prestaje, nestaje, dolazi nova moda. Mnogo toga što nam je veoma važno, kao što je narodna nošnja, prestaje se nositi. Materijalna kultura je materijalna kultura, ali ono što doista ostaje vezano od početka do kraja, sa svim generacijama i s kojima se možemo sporazumijevati, to je jezik. Zato je bilo veoma važno čuvati hrvatski jezik, ne dati da se drugačije naziva nego kao hrvatski jezik, proučavati i starinu toga jezika i sadašnjost, jer samo po jeziku doista imamo onaj neprekinuti vez od dana današnjega, od nas sada živih, prema onima koji su živjeli pred 100, 200, 300, 500 godina, kao što je ova knjiga tiskana skoro pred 500 godina, i kao što je taj jezik vez sa svima onima koji će živjeti poslije nas 500 godina. Dakle, čuvanje jezika doista je najveća važnost, najveće značenje svakoga naroda, posebno onih malih naroda, kao što je i hrvatski narod takav. Ali upravo kao mali narod, hrvatski jezik ima bogatu književnost, a u toj književnosti sačuvan je onaj jezik, onaj napor svakog pojedinog pisca, da ono što misli, osjeća, preda ne samo svojim suvremenicima, nego i onima koji će poslije njega živjeti stotinu i više godina. U tom smislu predajem ovu knjigu, pretisak Judite Marka Marulića, jedne od prvih knjiga originalnog tvorca hrvatske književnosti, svjetskoga pisa Marka Marulića u pretisku, predajem srednjoj školi koja nosi ime Marka Marulića. Da je Marko Marulić znao da će u Slatini biti škola koja će nositi njegovo ime, sigurno bi bio još to šta drugo napisao. U ime srednje škole Marka Marulića zahvaljujem gospodinu profesoru Bratuliću, našem predsjedniku, i mislim da je ovo sigurno jedan od najvažnijih događaja kulturnih u Slatini. Prvo, da ima školu Marka Marulića, drugo, da mu predsjednik Matice Hrvatske poklanja Juditu. Hvala lijepa profesoru.